to mi je bila jedna želja od djetinjstva još uvijek, a čisto iz razloga zato što vidim tu neku budućnost u tom čitam, jer čita svijet se nas vrti oko toga elektrotehnike, pogotovo oko ovog mog studija što se tiče računarstva i informacijnih tehnologija. Vidim se kao programjer, kao neko ko će se baviti većinu vremena tim stvarima, pošto to mi je hobi i po programiranje fokusiran sam na njega, najviše na fakultetu, tako da to je nešto o čemu se volio vidjeti za par godina kao neki software developer. Znači mi kao jedna velika nagrada i podstrek za moj dalji razvoj, za čitav onaj trud koji je uložen u ovim prethodnim godinama se, ajmo reći, konačno isplatio. Znači, dajem jednu nadu u bolje sutra da ostanem ovdje gdje jesam, da najvjerovatnije nastavim svoj studij dalje i da radim ovako kao i do sada, jer konačno je prepoznato nešto. Ja smatram da je to internet kojeg smo vezani danas svi, pošto to je bila jedna ideja, jedna želja da se ljudi povežu sa svih strana svijeta i koja se na kome se ispunila i koja je danas donijela mnogo toga dobro, tako da smatram se ideje vrlo važne, da vidimo i sami kao primjer taj internet sve se vrti oko njega danas.